najprije prilog ide, ajme meni, da, prvo kažu glazbeni boj, pa bilo ko bi se tu više snašao. Da vidimo prilog, da, dobro, ide prilog, da. Reče se, ko je bjestija, bjestija će i umrijeti. Lav ima srce, zeca kontra dio. A neki crnilo meću, kako ih hobotnica. Što biste rekli, Boris, nije li možda Tripče malo zavirio u čašicu? Pa Tripče je zavirio u čašicu jer ovdje među ovim portretima Duška Šibla, likova iz Dunda Maroja, Marina Držića, nema Tripčeta. Tako da je on zavirio u čašicu, ali išao je slijedom Marina Držića koji je znao i piti jest i eto, dobro pisati. Kako bi onda bio komediograf da nije volio pojesti popit? Nažalost, danas mu je 450 godišnjica smrti, međutim, i zato Gavela obilježava. Tako je. Boris Svrtan, ravnatelj kazališta Gavela, odlučio na jedan poseban način obilježiti tu obljetnicu zajedno u suradnji sa gospodinom Duškom Šiblom, slikarom, pa ajmo čuti o tom ko je koga potegnuo, otkud je krenula ideja? A sve je odlučio Duško, znači njega je potegnuo potez. Mene je potegnuo ravnatelj kuće Marina Držića, to je jedan mali muzej u Dubrovniku, obilježavali su 450 godišnjicu, on voli moje radove koji su inače dosta drukčiji i rekao možda bilo zgodno da napravite nešto da možemo izložiti ovdje, pa evo vam tema Marin Držić. Ja sam bio Marin Držić, one pastorale, to ja sam ugledni tip, a jedno možda Dunda Maro, tu su slojeviti likovi Rim, ova gospođa Laura, kurtizana, pardon, ne znam što možete reći na televiziji. I onda sam ja, i onda sam kako je bilo u Dubrovniku vruće, ja sam se zatvorio atelje sa klimom i najedanput su ti likovi meni počeli izlaziti pred oči, karakter svaki drugčiji, potpuno drugčiji nego što inače radim. Međutim, Tripče mi nije došao, nekako mi se on sad zadnji čas javio i sad je meni neugodno, ali on mora znati da ću ja to napraviti. Ovo je projekt koji tek se razvija. Prema tome, doći će i on na red. Rekli ste, nije to tipično za vas, ali vidi se taj vaš potez. Vidi se moj potez, ali ja obično radim uopćene figure, apstrahirane figure, bez nekih osobnih obilježja, a ove stvarno su se potrudio da svaki ima svoj karakter, svaka osoba. Ostalo su moje figure, inače vele da su neobučene, da ne velim nešto drugo. Dobro, ove spomenute kurtizane bi možda... Pa dobro, malo se nešto nazire, onako, mislim, provokativno, ali su one. Gospodin Cvrtan, kako ćete još večeras izgledati ovdje u atriju Gavele? A dobro, bit će svega glumci Amar Bukvić, Đorđe Kukuljica, Filip Šovagović, Ozren Grabarić, Gloria Dubelj, dat će sve od sebe, da zapravo na ovaj način počnemo sezonu u Gaveli na jedan neobičan i vrlo maštovit i kreativan način, zahvaljujući Dušku, jer ovi likovi ovdje spadaju. Gavela je znači poprište glume, igre, plesa i razne majstorija. Dobro, pa ćemo mi tako lijepo prigodno i završiti ovo javljanje, pa ćemo pozvati i Pometa, on će vam izrecitirati jedan svoj monolog, a mi vas svi pozivamo, dolazite u Gavelu, vidite da je ovdje jako zabavno. A recitat će. Evo. Reče se, tko je namuran, nije sam. Sad ja po mom tudešku poznam, će bi čovjek imat judicio. Sjedeći za trpezom s mojim tudeškom, a pečeno bijehu donijeli, pjat u njem kapun. Gledam, ali je kuskališto drugo, onoliko velika kapuna, moje oči nigda prije nijesu vidjele. Gledah, ali je isprigan, ali je ispečen. Imaše njeku hrustu na sebi koja mi oči zanošaše, srce mi veseljaše, apetit mi otvoraše. Oko njega dvije jarebice oblahne, a sok iz njih rosi. Pjat u reševahu sa strana peča vitelja mesa od mlijeka koja para da govoraše jeđme. I polovica zadnja od zečića, lardica uokolene zadnjivana, a garofalić i nakičena koja paraše na trpezi da mirisom stvaraše veselo, drago, prolit je. Pomete!
Tvrdo ti, meko ja, tvrdo umeko da ti jo, pođi tja.